da pokušam da snimim gdje je nastradao naš Šaban Čalić prije 3 dana. Ovdje ubrzo na ovoj baušteli. Ako se bude još nešto moglo vidjeti. Žalosno, nije trebalo da se desi, ali eto, takva nam je sudbina. Ljudi se napiju, sjedu za volan. Šteta samo što je malo mraka. Ovdje desno se pravi jedan novi parkplac, već odavno. Evo, tu je ta bauštela. Jako usko. Dvije špure su 2,10 m.
napuštila. Očajno, zar ne?